Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Poštovane kolegice i kolege, evo čuli smo jučer da su radnici Imunološkog zavoda dobili plaću za 8. mjesec, ali da je država isto tako uspjela naplatiti poreze i doprinose za 8., 9. i 10. mjesec. I dakako sve po zakonu. Zakoni su nam takvi kakvi jesu i tu na Imunološkom zavodu i na ovoj isplati plaća vidimo svu nakaradnost takvog sistema. U vremenu kada je gospodarstvo u velikoj krizi, kada poduzetnici nemaju likvidnih sredstava, država ipak naplaćuje svoja potraživanja. U ovom slučaju, dakle, 3 mjeseca važno da platimo poreze i doprinose, a pitanje je da li imamo za plaće ili nemamo. Agonija u Imunološkom zavodu traje već jako dugo, međutim ta agonija ne traje samo u Imunološkom zavodu, nego traje i u drugim firmama. I ono što je najlošije u svemu tome jeste da u velikom broju poduzeća u kojima je država većinski ili isključivi vlasnik, radnici sve sporije i sporije dobivaju plaće, odnosno prolazi jako puno mjeseci od obaveza pa do njihove uplate na njihov tekući račun. Što je razlog tome, dalo bi se svakako razgovarati, ali s obzirom na vrijeme htjela bih ukazati na nekoliko stvari koje bismo trebali pod hitno mijenjati. Prvo i osnovno, osnova za isplatu doprinosa trebala bi biti isplata plaća. Dokle god to ne stavimo u takvu relaciju, dešavat će nam se stvari koje nam se dešavaju. Volimo se hvaliti ovdje u Hrvatskom saboru da smo u zaštiti radnika napravili puno, da smo neisplatu plaća proglasili kaznenim djelom, ali to je jednostavno djelomično istina, jer smo se opet potrudili u tom istom zakonu reći da nije kazneno djelo ukoliko se ne isplati isplata plaća, a to nije bilo napravljeno s namjerom, ili poduzeće koje nije isplatilo plaću u tom trenutku nije imalo novaca na svom računu da to napravi. Dakle, nismo napravili ništa, radnici su i dalje nezaštićeni i ovaj primjer Imunološkog zavoda to najbolje i najslikovitije evo prikazuje. Bez obzira na izjave koje čujemo da će radnici dobiti plaće prilikom uplate ostalih bolnica koji su kupili njihovu robu, svi smo svjesni toga da tjedan u Imunološkom zavodu traje otprilike negdje oko 90 dana. Opečeni svime ovime što se dešavalo, teško je vjerovati dokle god se to i ne dogodi. U ovom slučaju država je pokazala uistinu maćehinski odnos prema gospodarenju svojom imovinom, pokazala je da ne zna upravljati poduzećima koje su u njezinom vlasništvu. Nije Imunološki zavod jedino poduzeće o kome se radi, i radnici tvornice dizalice i motora u Rijeci od 8. mjeseca također nisu dobili plaću. Isto se radi o firmi u državnom vlasništvu. Imunološki zavod nije izolirani slučaj i mislim da svi zajedno ovdje moramo razmisliti što i kako trebamo napraviti. Možda bi bilo poželjno da dobijemo jedno izvješće od Državnog zavoda za upravljanje državnom imovinom i da dobijemo na jednom listu papira podatke koliko to radnika u Hrvatskoj kojima upravlja država, odnosno Agencija za upravljanje državnom imovinom, koliko plaća potražuju, o kom se iznosu radi i što se može napraviti da te plaće uistinu sjednu na tekući račun radnika. S ovime što radi država možemo reći da živimo u jednom poreznom apartheidu, jer se evo ponovno dešavaju slučajevi da želimo naplatiti, moramo naplatiti poreze, država svoje mora imati, a onda imamo opet nejednaku praksu, nejednaka postupanja, od jednih naplaćujemo, drugima opraštamo, opet kažem sve po zakonu koji očito nisu dobri i na štetu radnika. Hvala lijepa.